što nam je najvažnije je na donjem dijelu stopala. Možemo li to i kako pokazati? Masirati ovaj dio stopala na bilo koji način. Ga stimulisati. Možemo eventualno i ovako. Možemo kružni. Pa možemo prste jedan po jedan, možemo detaljno koliko želimo. Palac nam je najvažniji, gotovo ovaj donji dio palca. Može čak i ovako rubom nokta. Uglavnom, samo da se prijeđe svaki milimetar i da je pokret vrlo čvrst i konkretan.